Blagoslovi duše moja Gospoda, blagoslovenje si Gospodi. Blagoslovi duše moja Gospoda, isja vnutrenja ja moja, imja svjatoje jego. Blagoslovi... Hristos se rodi. Divni su i čudesni božićni običaji i pjesme svih hrišćanskih naroda i pjesnika istoka i zapada. Svi oni kad su pravi, nadahnuti su crkvenim pjesmama i službama zasnovanim na samom događaju Hristovog rođenja u Vitlejemu od Presvete Djeve, predskazanim prorocima, posvjedočenim pastirima, nebeskim anđelima, mudracima sa istoka, opisanim evanđelistima. Evo kako između ostalog pjeva o tom događaju pjesnik crkve Božije. Sione, toržestvuj, Jerusalime, veseli se, grade Hrista Boga, primi tvorca smještenog u pećini i jaslima. Otvorite mi vrata i ušavši u nju, vidjet ću kao mladenca povijenog u pelene, onoga koji na dlanu drži svu tvorevinu. Pa dodaje pjesnik, bespočetni dobija početak, bestjelesni prima tijelo, pećina smješta u sebe si onoga koji je svedržitelj. Novo na zemlji rađa nam se dijete, onaj koji je prije vjekova od oca neizrecivo zasijao. Djeva doji onoga koji je hranitelj svih. U pećinu se smješta nesmjestivi. Tvorac postaje stvorenje. Tvorca prirode rađa djeva, tijelo od nje prima neizrecivi, da bi obožio čovječanstvo. Savremeni čovjek, međutim, u opasnosti je da taj događaj koji potresa nebo i zemlju i kojim se otkriva najdublji smisao svega postojećeg, a posebno čovjeka i čovječanstva, pretvori u komercijalni običaj onoga koga je dublje i zdravo ljudsko pamćenje zapamtilo kao Božić batu, kao Boga koji je postao naš bata, brat i vječni sabrat, podarivši čovjekovoj prirodi kao bogočovjek, ne samo čovještvo, nego vječno bogočovještvo kao mjeru čovjekovog savršenstva, pretvara u običnog djeda mraza. Tvorac i darodavac vječnog života pretvara se u starčića koji dijeli djeci obične darove. Predvječni Bog koji rođenjem od Eve postaje dijete mlado, obdarujući time ne samo djecu, nego svo čovječanstvo vječnom mladošću, svodi se na trgovčića i zabavitelja dječice. Tako biva u naše dane, ne samo sa proslavljanjem Božića, nego i sa proslavljanjem Nove godine, također vezane od samog početka za Božić, za Hristovo rođenje. Onaj koji, kako sam kaže, sve čini novim. Darivanje novoga vječnoga života i vječne radosti čovjeku i svijetu svodi se na prolazno zadovoljstvo i radost. Bezvremeni čovjek postaje rob vremena i ništavila, što bi rekli drevni Rimljani, hljeba i igara. Također u svjetlosti Hristovog roždestva, tri osnovne zemne ljudske stvarnosti dobijaju vječni smisao i značenje, ne samo privremeni smisao, vremenom ograničen. Te tri stvarnosti Crkva Božja osvećuje i proslavlja upravo uoči Božića, kao i samim Božićem, proslavlja ih kao djetinjce, materice i oce. U svjetlosti Bogomladenca, Bogomajke i nebeskog oca, nebeskog očinstva, rođenje djeteta, materinstvo
i očinstvo zemno postaje sveto trojstvo, svetinja na svetinjama ljudskog nebozemnog života. Postavši dijete, najljepšim između sinova ljudskih, kako ga naziva prorok Boži još prije njegovog rođenja, on svojim rođenjem osvećuje tajnu svakog začeća djeteta i svakog rođenja. Otuda, svaki abortus, narodnim jezikom nazvan čedomorstvo, predstavlja ne samo čovjeku ubistvo, nego i Hristovo ubistvo, Bogovo ubistvo. Zato nije slučajno da je čedomorstvo ozakonjeno upravo u vremenima bogoodstupništva, u vremenima ateizacije ljudskog roda. Otuda nije čudo da su tim istim vremenima praznik majke zamjenjuje praznovanjem žene, danom žene, to jest nečim bezličnim. Materinstvom, pak kao Bogom materinstvom Presvete Djeve, i sam Bog postaje naš Božić bata, a kroz njega i svako dijete naš brat i vječni sabrat. Kao što je sva tvorevina Božja po svojoj prirodi radionica života, tako iznad svega materinska utroba, utroba žene je stvorena da bude radionica života, to jest majka, i to radionica vječnog, besmrtnog života. Uništavanje prirode oko nas lišavamo je njenog bogodanog smisla, to je problem savremeni nazvan ekološkim problemom. Ubijanjem začete djece, kao i rođene djece, materina utroba se pretvara u radionicu smrti. Ono što je također bitno, u rođenju od Presvete Djeve spojena je djevstvenost i materinstvo. Naime, kao što je predvječno rođenje Boga, jedinorodnog Sina Božijeg, bilo djevstveno, cjelomudreno, tako i njegovo tjelesno rođenje djevstveno, tako su zemaljsko materinstvo i očinstvo kao tajna rođenja za vječnost, a ne za prolaznost, odsjaj tog nebeskog rođenja i nebeskog bogomaterinstva. Božansko svojstvo rađanja postaje i svojstvo ljudske prirode. Polnost, kao i druga prirodna zemna svojstva čovjekova, nije samo po sebi za vječnost. Zato i kaže Hristos u svom evanđelju, koji se udostojiše dobiti onaj vijek i vaskrsenje iz mrtvih, niti se žene, niti udaju. Ona je samo u funkciji, polnost, kao i sva priroda onoga što je vječno. I svako rađanje je rađanje za vječnost. Tako je i Djeva Bogorodica na nebeski način postala majka. Otuda i oni koji tjelesno ne rađaju, a rađaju i rađaju se duhovno, postaju očevi majke po uzoru na Presvetu Djevu. Mnoge djevstvenice i djevstvenici nazivani su s pravom očevima i majkama. To znači da zaista muško i žensko polnost nisu vječne kategorije u Carstvu Nebeskom, gdje nema više muškog i ženskog, jeste svi i jedan čovjek u Hristu Isusu, po riječima svetog apostola Pavla. A da djevstvenici rađaju i da postaju očevi majke, to nam svjedoči i sveti otac naš Petar Cetinski i Petar II. Lovčanski, tajnovidac, i drugi sveti Božji ljudi koje proslavljamo, kao što je i sveta Petka i druge svetiteljke. U tome se sastoji neistraženo bogatstvo Hristovo, po riječima apostola Pavla, ustrojstvo tajne od vječnosti sakrivene u Bogu, koji je sazdao sve kroz Isusa Hrista. I dodaje sveti apostol, dok ne dostignemo svi u jedinstvo vjere
i poznanja Sina Božijega u čovjeka savršenoga, u mjeru rasta punoće Hristove. Sve dakle izvire i rađa se iz Oca koji je na nebesima, kako počinje najdivnija molitva koju nam je Hristos podario i naučio nas, to jest sve nastaje iz nebeskog očinstva. Bez Boga kao Oca sve je bezlično, kako u božanstvu, tako i u tvorevini Božjoj, tako i u čovječanstvu. Otuda i ljudska priroda, zasnovana samo na tjelesnosti i prirodnosti, lišena je onoga što je suštinsko u ljudskoj prirodi, a to je ličnosnost. Podvrgnuta je prolaznosti i obezličenju, što znači ništavilu. Bilo da se radi o muškom ili ženskom načelu ili o trećem rodu o kome se danas bezumno govori. Nije dakle nimalo slučajno što su obezbožene ubice nebeskog očinstva u 20. vijeku postale oce ubice, mater ubice i djet ubice. Svjedok toga je u Europi, rekao bi prvenstveno, Crna Gora 20. vijeka. Tako i današnji humanizam, koji se temelji na razovaploćenju Boga Logosa, na proganjenju Boga iz prirode, iz istorije, na njegovom svođenju na Deda Mraza, na odricanju od njega kao Božić Bate, darodavca vječne bogočovječne mladosti, našega brata i vječnoga sabrata. Dakle, taj i takav humanizam obogotvoruje dijete ubistvo, materi ubistvo i oce ubistvo, stremeći da uništi ovo sveto trojstvo, to jest dijete, majku i oca, da ih liši vječnog smisla i značenja. Ovo sveto trojstvo koje je slika i obraz nebeskog, nebeske trojičnosti, Boga ljubavi, Oca i Sina i Duha Svetoga. Njemu, Bogu, u Svetoj Trojici se klanjajući, javljenom u ličnosti Boga mladenca, djeteta mladoga, predvječnoga Boga, zagrlimo jedni druge bogolikim zagrljajem i otpozdravimo jedni drugima riječima vjere, nade i ljubavi. Vaistinu se Hristos, Bogočovjek, rodi.